Može, zahvaljujem, hvala lijepo gospodine predsjedniče, kolegice i kolege, SDP je od samog početka korona krize ima aktivnu konstruktivnu ulogu posebno u predlaganju mjera za spas gospodarstva i radnih mjesta, dosad smo uputili preko 20-tak prijedloga zakona koji još nisu stavljeni na glasanje i na kojima inzistiramo, a koji osiguravaju povećanje osnovice za naknade radnicima u samoizolaciji na iznos prosječne plaće, zatim plaćeni dopust jednom roditelju koji provodi vrijeme kod kuće sa svojom djecom za vrijeme trajanja krize, povećanje iznosa neoporezivog isplata kako bi poslodavci u posebno osjetljivim djelatnostima u uvjetima korona krize mogli dodatno nagraditi svoje radnike, subvencije od 500 do 1.000,00 kn mjesečno za troškove najma stana za najpogođenije skupine građana ako su u najmu, suspenzija zatezne kamate, svakako je važno, vidim da je jučer Vlada to uputila, je obustava ovrhe i pomoć blokiranima u vidu izdavanja kartica, znači oni moraju, ne samo što, da ih moraju oslobodit ovrhe, nego da ne bi se obavljalo posao, odlazili na šaltere, moraju im izdati kartice, zatim mjesečnu naknadu od minimalna, u vidu minimalne plaće za 100.000 nezaposlenih koji danas ne primaju ni kune i 5.500 stalnih sezonaca koji su trebali počet raditi negdje u 4. mjesecu, međutim da ne dobivaju nikakvu naknadu, također predlažemo zaštitni dodatak za umirovljenike i korisnike socijalne pomoći od 750 kn mjesečno, upozorit ću samo da se radi oko 400.000 umirovljenika koji imaju do 1.900,00  kn mirovine i oko 70.000 korisnika socijalne pomoći koji imaju između 700 i 800 kn naknade i svakako posebno važno je moratorij na kredite građana do godine dana bez obračunavanja dodatnih kamata i naknada, ono što vidimo ovih dana u javnosti da banke su izašle s nekim moratorijem do 3 mjeseca, međutim dodatno su opteretile građane kroz razno razne ovjere takvih ugovora, mislimo da je to nepotrebno i da Vlada treba intervenirati i da kada se već rade određeni moratoriji da se tu moraju staviti određena ograničenja, međutim ono što mi upozoravamo je da ova kriza odnosno svi ovi građani koji danas ih Vlada isplaćuje negdje oko 550 000 ljudi, oni u 6. i 7. mjesecu nažalost se neće imati vratiti gdje u koje gospodarstvo, to je onaj problem i zato SDP predlaže moratorij od godinu dana, pogotovo za te građane, zašto, zato što sva ta poduzeća, sva gospodarstvo tek u 6. i u 7. mjesecu će zapravo startati od nule, oni svi startaju od nule i ono čega se bojimo, ova sadašnja fiktivna nezaposlenost će se eruptirati u nezaposlenost u 7. i 8. mjesecu, svi ti poduzetnici, Vlada nema nikakvih instrumenata, sada te ljude drži 3 mjeseca ovako fiktivno, nema nikakvih instrumenata da poslodavci zadrže te radnike i nakon ova 3 mjeseca, pogotovo imamo problema, a danas je netko o tome već govorio oko isplata plaća naknada, što svakako mora Vlada se osigurati zabranu isplata bilo kakve dobiti iz prethodnih godina, znači govorimo o keš principu dokle imaju potporu od države, to su važne stvari. Ono što je također zabrinjava, jučer sam čuo informaciju da Vlada iz javnih poduzeća kupi likvidnost u državni proračun, ono što je zapravo najvažnije sada je osigurat likvidnost gospodarstvu, to je osiguravanje likvidnosti plaćanja države jer država se može jedina zadužiti po povoljnijim uvjetima u odnosu na poduzeća, znači daju likvidnost gospodarstvu i javna poduzeća moraju osiguravati likvidnost, vidimo u kojoj se situaciji nalazi Grad Zagreb, znači najgore bi sada postalo biti ukoliko država, javna poduzeća, lokalne uprave koje će se također naći u velikim problemima neće početi plaćati jer gospodarstvo mora, najvažniji oblik likvidnosti odnosno solventnosti trgovačkih društava jer ukoliko se počinje zaustavljati ekonomski ciklus, znači tada će i ako krene posve od nelikvidnosti odnosno insolventnosti u društvu, mi nećemo dugo vremena gospodarski moći izaći, dobavljač dobavljačima ako ne budu plaćali i zato molim Vladu da sve naprave paket mjera države da mora plaćati, javna poduzeća da moraju plaćati i lokalna uprava jer jedino sada javni sektor može doći do likvidnosti puno brže nego što to može gospodarstvo i zato je ovaj moratorij bitan za banke jer ako banke koje su sad samo dale 3 mjeseca legnu sa svojim ovrhama u 7., 8. i 9. mjesecu, oni će isisati sav novac iz gospodarstva, nama je bitno gospodarstvo da ima solventnost i zato je ovaj moratorij jako bitan kako bi se osigurao tijek novca u gospodarstvu pogotovo između dobavljača.
dobavljača. Ako se država odrekla prihoda, i to smo pozdravili, ako su se poduzetnici odrekli prihoda, ne vidim razloga zašto banke obračunavaju kamate i ne davaju jednu dugoročnu likvidnost, odnosno stabilnost za građane. Hvala lijepo.